Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Bok, ja sam Ivana Delać Đolo i molim vas da sve češće klikate na svjetljepote.hr. U proteklim smo vas emisijama već upoznali sa izvornom mediteranskom njegom lica i tijela i prvim hrvatskim kozmetičkim brendom Esenza Mediterana. U našoj ćemo vam današnjoj priči otkriti način koji proizvođač ove kvalitetne prirodne kozmetike, tvrtka Dermoestetik iz Umaga, predlaže kao rješenje za problematičnu i mladenačku kožu lica. Predstavljamo vam Pure Life tretman. On je idealan tretman za nečistu kožu, problematičnu sa aknama i mitiserima. Lice ćemo očistiti Esenza Mediteran mlijekom za čišćenje lica. Nakon toga ćemo lice tonificirati Esenza Mediteran Gentle Tonicom. Sada ćemo napraviti gentle enzimatski peeling. On se umasirava u lice i tako se napravi emulzija jedna koja nam je čak pogodna i za laganu masažicu. Peeling nam je završen kada se pretvorio skroz u uljnu strukturu. Nakon što smo isprali peeling, klijenticu ćemo staviti na paru 15 minuta. U vapazon smo dodali eterično ulje mente, koje odlično pročišćava dišne puteve, i dodatno ćemo uključiti ozon za bolju prokrvljenost kože. Sada su nam pore otvorene i spremne za mehaničko čišćenje mitisera i akne. Da bismo maksimalno smanjili upalu i regulirali rad sebuma, lice ćemo obraditi IPL tehnologijom. On potiče stvaranje kolagena, pa je dobar i za bore i smanjuje upalne procese. IPL koristimo vrlo uspješno i za trajno uklanjanje dlačica. Umasirat ću Esenza ampulu sa alantoinom, koji također smanjuje upalu, i krastavce koji hidratizira kožu. Na akne ću staviti malo Puriaktiv seruma, koji ću preporučiti klijentici za kućnu upotrebu. Sada ću preći lice visokom frekvencijom. Stavit ću Esensinu Peel Off masku sa čajevcem, čije je antiupalno i antifungicidno djelovanje vrlo dobro poznato. Maska se vrlo jednostavno nanosi i vrlo je ugodna za lice. Dok stoji maska 20 minuta, izmasirat ćemo dekolte i gornji dio leđa. Sada ću nanijeti Puriaktiv kremu, koju ću preporučiti klijentici i za kućnu upotrebu. Oko očiju ću staviti Esencinu kremu za ublažavanje podočnjaka. Ovaj tretman ćemo za ovakvu vrstu kože preporučiti klijentici jednom mjesečno. Smješten u Voltinom naselju, studio ljepote Marita već 7 godina brine o lijepom izgledu, ali i potpunom zadovoljstvu i ugodi svojih klijenata, a u svojoj ponudi uz profesionalnu njegu lica i tijela kozmetikom Esenza Mediterana ima široku paletu usluga i najrazličitijih tretmana za uljepšavanje. Neupitno je manikura specijalnim gel lakovima za nokte, pedikura, trajno uklanjanje dlačica, posebice sve popularnijom egipatskom depilacijom, masaže, šminkanje, različiti tretmani lica i pomlađivanja te solari u potpunosti će zadovoljiti svaku želju i odgovoriti na potrebe i najzahtjevnijih klijenata. Danas izdvajamo u ovom razdoblju vrlo tražene, iznimno učinkovite metode mršavljenja.
Klijentica nam je na intenzivnom antiselulitnom tretmanu, pa ćemo je danas najkritičniji dio obraditi radiofrekvencijom koja dubinski zagrijava tkivo. A nakon toga ću je raditi vakuumskom masažu koja će napadnuto tkivo vrlo dobro prokrviti i potaknuti cirkulaciju. Iz našeg iskustva, osim što vrlo uspješno rješava celulit, vakuum nakon nekoliko tretmana smanjuje i obujam za nekoliko centimetara. Radiofrekvencijom isto tako vrlo uspješno rješavamo strije. Sigurni smo kako će naša današnja priča o ljepoti i prvom hrvatskom kozmetičkom brendu Essenza Mediterana mnoge od vas potaknuti na razmišljanje kako je vrijeme da započnu brinuti o svom izgledu. Možemo samo dodati, za ljepotu nikada nije kasno.